Čim smo otišli na svetsko prvenstvo, mi smo bili, pa bit ćemo prvaci sveta ili vice šampioni. Da naša reprezentacija ne igra onim srcem i onim srcem i dušom, kao na primjer, kažem, reprezentacija Hrvatske. Kažeš, a ja sam bio privatni futbaler, su stvarno tada postali privatni futbaleri? Da sam ja bio wunderkind kao dete, bio sam najbolji svjetac Jugoslavije. Kažeš da si po 100 golova davao godišnje. Biseri, Vanja Bulić, četvrtkom u 22.